sasvim normalno. Slijedim svoj put i nagovaram sve vas na isto. Nisam fokusiran na bolest. Ne bih nikad ništa postigao da sam se zatvorio u kuću i kukao kako sam bolestan i da ne mogu. Ne znam, igrat nogomet i tako dalje. Istina, nogometaši su dobro plaćeni, ali i svjetski poznati autori također, samo da se zna. Kad sam napisao ovu knjigu, razmišljao sam koji bi naslov mogao staviti, a da bude iz mojeg života. Dan po dan, taj naslov se nametnuo sam od sebe. U životu sam shvatio da nikad ne znam što me sutra čeka. Ali to ne znači da živjeti, to ne znači da trebam živjeti u strahu i bojati se budućnosti. Upravo suprotno. Trebam uzimati sve ono najbolje što mi pruža danas. Živjeti sad. Koristiti svaki dan koji mi je poklonjen, uzeti ono najbolje od njega i tako živjeti dan po dan, korak po korak. Pročitat ćete neke moje životne trenutke u knjizi kojih mi se teško sjećati, a koje sam proživio. Kad sam završio induciranje komi 2009. godine, nakon toga cijeli se moj život okrenuo, više ništa nije bilo kao prije. To je bilo vrijeme kad sam bio u pubertetu, najosjetljivije godine, a ja sam bio na respiratoru. Dugo sam se fizički i psihički oporavljao. Tad sam naučio da ništa ne ide preko noći. Bol ne prestaje preko noći. Treba puno vremena i strpljenja. Oporaviti se možemo samo dan po dan i biti strpljivi. Kao što ni uspjeh ne dolazi preko noći. Stvaramo ga dan po dan, zar ne? Kad sam drugi put završio na intenzivnoj, ne tako davno, to je bilo zbog korone, i to za novu godinu, jako sam psihički pao. Znate zašto? Evo sad. Taman sam otvorio šampanjac i bio je gotov odejak. Šampanjac smo bacili, a odejka se pojeli bez mene. Čast, naravno. Da, psihički sam pao. Čak ni sam nisam vjerovao da ću se ponovno oporaviti. Ležao sam u bolničkom krevetu i gledao u strop. Bila je mama uz mene, jer da nije, mislim da se ne bih izvukao. Noći su mi bile najteže. Svaki dan sam barem jednom poželio ići kući. A naučio sam još jednu važnu stvar u životu, tada kad mi se to sve dogodilo. Da ako je moj unutarnji svijet u redu, onda i ovaj svijet oko mene me neće dirati. Zato uvijek brinite o unutarnjem svijetu, um i duša. Kada vam to bude u redu, onda će to zaista naći. Nikad nemojte odustati u životu. Budite uporni i budite uvijek svoji, baš takvi kako jeste. Kad razmišljam što sam proživio, vidim jednu ludu vožnju s usponima i padovima. Ali na kraju se uvijek vratim na uspon. Nemojte se bojati stisnuti vas. Jednostavno živite. Budite s osobama koje su vaš svijet. Vrijeme koje vam je dano, potrošite na te osobe i na stvari koje vas rade. Kad sam zaista shvatio da mogu bilo kad umreti i ako umrem, svijet će se i dalje vrtiti. Kao da nisam tu nikad ne živio. Onda sam počeo živjeti svoj život. Budite zahvalni što ste dobili priliku voljeti, stvarati, pisati, putovati, ljubiti, grliti. Budite zahvalni što ste dobili